novca? Pa juče ste, sinoć je premijer obrazložio kako i na koji način će se osigurati sredstva za roditelje i mislim da je prijedlogom da će se 10 mjeseci isplaćivati naknada koja je bila prije utvrđena, po mene primjeren i rok i način kako bi se ovaj problem koji se pojavio u javnosti u prisutnom Hrvatskom saboru riješio i ja očekujem da će to vlada čim prije uputiti u proceduru. A zašto se u petak nije moglo, evo 3 dana poslije se najavljuje da se može? Pa ja mislim da je ovim prijedlogom kojega je premijer najavio, da on se razlikuje od izvornog prijedloga i očito je odlučio da će sa drugačijim pristupom, drugačijim modelom riješiti to pitanje.